Dakle, šta smo sada rekli? U okviru zasebnog taska želim da pokrenem dodavanje studenata. Znamo da je to priča o dodavanju 50 studenta, a također smo rekli u okviru zasebnog taska želim da pokrenem proceduru pinganja. Ako je sve kako treba, samo ne bismo trebali imati dva da kažemo pinga već jedan, jer samo vidimo jednu, jednu adresu i, i dodavanje studenata. Dakle, to je ta a, procedura koju smo pokušali da, da realizujemo. E sad, Recimo, sad ja izmišljam, parafraziram ovaj slučaj, šta ako mi ne bismo željeli da uopšte krenemo sa ovom akcijom, ovim zadatkom, ako ova akcija nije završila, dakle recimo ako svi studenti nisu dodati šta bi to podrazumijelo, možda da krenemo slati poruke, ne, neku, neki email mail dobrodošljice, poruku dobrodošljice, uh, generisanu lozinku, da pošaljemo na broj telefona da se korisnici mogu ovaj prijaviti. E sad, uh, prije svega, jedan od mehanizama kako bih ja to mogao uraditi, jeste preko ovog taska, čisto da vidite logiku koja je. Dakle, u okviru ovog taska mi zahtijevamo awaiter. Uh, avajter je uh, neki task avajter, vikat koji će meni omogućiti da provjerim da li je ovaj zadatak ovaj task koji sam ja pokrenuo da li je on prije svega završen dakle mi sad imamo mnoštvo nekih slučajeva na koje se mi da kažem možemo pretplatiti na koje mi možemo reći želimo da reagujemo ako se ovo desilo sa taskom ono što mi sada kažemo jeste ako je ako je završen i šta on nama sada ovaj omogućava ovdje jeste da mi kažemo pardon on completed, is completed property, on opet od nas kaže, ok, daj mi sada akciju koju ti želiš da ja realizujem kada se ovaj zadatak završi. Dakle, ja sam sada povezao ova dva, dva zadatka, evo konkretno, ako govorimo o ovom slučaju, šta bismo mi mogli, mogli reći? Mi bismo mogli reći sada, ok, želimo da pokrenemo proceduru pinganja, mogli bismo ovako reći, ovo ćemo za komentar također. Dakle, šta mi sada kažemo? Tek kada se završi ovaj zadatak, koji je zadatak? Zadatak koji je vezan sa ovim taskom, a vidimo da je to dodavanje studenta. Tek kad se on završi, ti ćeš pokrenuti neku akciju koja podrazumijeva poziv metode ping i slanja toj metodi, jer smo rekli da metoda ping sjećate se malo prije, prihvata neki objekt koji je nama u stvari taj konfiguracijski objekat koji kaže koliko ponavljanja, na koju lokaciju, kolika će biti pauza i tako dalje. Ali ono što je nama bitno jeste da bi on trebao krenuti tek kada se ovaj zadatak završi. Vidite ovo. Dakle, svi studenti bi trebali da budu dodati, tek onda kreće ping, iz razloga jer smo mi da kažem jel, vezali <coughs> ovih deset a, deset pingova činim se da je deset sada, jel, jeste dakle deset pingova koje smo imali a, ovdje u ovom slučaju a, jedna jako bitna stvar koju bih volio da ovdje primijetite pored toga što smo vezali a, a, dvije stvari dakle rekli smo nema pretjeranog smisla da krene druga prije nego što se završi prva jeste činjenica da smo mi a, ovaj zadatak izvršili sinhrono, što znači da <coughs> Mi ni na koji način u zasebnom tredu ili a, u, u okviru zasebnog taska nismo rekli da želimo da realizujemo ovaj, a, ovaj ping, mi smo rekli tek dakle, da želimo da pozovemo metodu koja nema nikakve veze sa novim tredom ili novim taskom. Upravo zbog toga ste imali priliku da vidite ovdje da se jednostavno pojavio uh, ovaj tekst od naših 10 pingova, odnosno informacija uh, od 10 naših pingova, što znači da ako bismo željeli da se i ovaj dio izvršava asinhrono, ja bi sada trebao ovdje reći task run, pa isto kao što sam ovdje imao da pokrenem uh, ovu proceduru, nakon što se završi dodavanje studenata da onda ide novi task, da apsolutno identična procedura, ili kao što smo imali malo prije, da ponovo ide novi task u okviru koga će krenuti priča vezana za, za pinganje. Na ovaj način sam ja u stanju da vežem ovaj, dva taska, dvije akcije koje mogu objektivno da se izvršavaju potencijalno je li jedna pored druge. Međutim, ja kažem, iz bilo kojeg razloga nema pretjerano smisla da jedna krene prije druge. A, nadam se da se složi sa, sa mnom da je ova procedura možda malo i komplikovana. Prvenstveno iz razloga jer a, prije svega ja moram imati neki task koji čuvam, pa onda preko njega dohvatim neki awaiter, pa kažem ok, kada je taj task završen, e onda mi pokreni neki drugi task, odnosno u ovom slučaju pokreni proceduru pinganja. Da se ovo ne bi realizovalo na ovaj način, a, uveden je jedan malo noviji mnogo jednostavniji koncept koji podrazumijeva korištenje dvije ključne riječi, a to su async i await. Dakle, ključna riječ async nas asocira doslovno sa asinkronim izvršavanjem naše aplikacije, a await nam omogućava da kažemo mi bismo ipak željeli da sačekamo izvršenje određene, određenog taska prije nego što nastavimo dalje šta bi to moglo, moglo podrazumijevati evo ja ću ovo ovaj, na brzinu korigovati na način da ćemo reći sljedeće željeli bismo da dodajemo studente pardon željeli bismo da dodajemo studente a također evo možemo da uzećemo ćemo i ovaj dio kažemo ok a također bismo željeli da pingamo jel određen, određenu lokaciju u ovom slučaju to je to je Google ba. A Ako bismo pokrenuli ovaj naš program, samo ću ja reći da je to nekih 20 studenata. po priličnom broju studenta smo dodali našu bazu. Dakle, mi sada kažemo ping. Ono što vidimo ovdje jeste da će se dodati jeli, neki 20 studenata. Čini mi se 20, jeste, 20 studenta u bazu i napravit će se 10 pingova prema lokaciji Google, Google Ba. E, šta je nama bitno ovdje? Da prepoznate jeste da su ove, ovi taskovi da su se realizovali uporedo, što znači da smo u isto vrijeme da kažemo, jel, dodavali studente i a, realizovali ove naše, naše pingove. Naravno, studenti su malo krenuli ovaj, ranije zbog, da kažemo, zahtjevnosti te cijele priče. Međutim, sada želim da vidite kako jednostavno, koristeći ključnu riječ await, mi možemo reći da želimo da određeni zadatak sačekamo, da završi. Dovoljno je samo prije poziva, prije startanja, da kažemo await. Znači ja želim da sačekam da se ovo završi prije nego što krenem prije nego što krenem dalje. Ono što mene odmah ovaj sada ovdje upozorava, kaže, a wait ne može postojati u metodama koje nisu async. Dakle, vi ne možete reći da nešto želite čekati u okviru metode koja nije označena kao asinhrona, i to je ta druga riječ koju sam vam pominjao malo prije. I ono što ćete vidjeti doslovno da je, da je gotovo, da kažemo nekih 70% ovaj, uh, posto slučajeva uglavnom sada u novim aplikacijama uh, implementirano po ovom nekom uh, asinhronom principu na način da se kaže uh, ako želiš možeš ove dijelove koda izvršavati asinhrono, možeš ih sačekati uh, Mada, pored toga, postoje i metode koje uopšte nisu asinhrone, a rade isti posao. Sve zavisi, da kažemo, od slučaja do slučaja, šta vam u određenom momentu treba, mada je uglavnom sve a, postalo asinhrono. I ako je neka metoda označena kao asing, ili ako je označena asinhronom, to znači da ja unutar nje mogu sačekati a, neku metodu dok se završi, prije nego što krenem dalje. Tako da bismo mi, sada ako pokrenemo ovu aplikaciju, Dakle, sjetite se malo prije šta smo imali ovajter, on completed pa sve ostalo. Mi smo sada rekli, želimo da sačekamo da se, da se dodaju studenti, evo 20 studenta i tek onda je, tek onda je krenuo, krenuo Ping. Šta je bitno još da, da znate? Da sam kojim slučajem ja sada ovdje smo li imali uh, Google, sam sigurno smo li imalixig, ovaj ali nije li bitno, kopirat ćemo ovo da kažemo ovdje olx.ba. Želim da razmotrimo ovaj slučaj. Dakle, ovdje smo kreirali tri taska od koga smo prvom rekli nećemo ići dalje dok ti ne završiš. Nakon toga idu dva taska koja neće čekati jedan drugog. Dakle, krenut će ping google i krenut će ping OLX. Ako želimo da sačekamo sva tri, naravno, da sačekamo sva tri u kontekstu da naredni neće krenuti prije nego što završi ovaj prijetudni, dovoljno je samo da prije svakog dodamo uh, ključnu riječ await. Dakle, uh, jako je bitno da razumijete da iako imate određenu metodu koja je označena kao asinhrona, <hums> Dakle, i koja radi određene jele, <hums> zadatke. Dakle, vidite ovdje se ovaj, vraća neki task koji je koji pokreće pa šalje neke parametre i tako dalje. A, ono što ćete vi imati potrebu jeste da određene zadatke sačekate, posebno u slučaju kada nema smisla da krenete dalje. A, a, kada bi to recimo mogao biti slučaj, pa vi sada da kažete, OK, a, želim da dodam prije svega nove studente, a onda recimo da imate metodu kažete pošalji e-mailove sa lozinkama ja sam sada parafrazirao, dakle da ovdje nemamo, da ovdje nemamo sada waita, on bi krenuo sa dodavanjem novih studenta i istovremeno bi, da kažem istovremeno, bi krenuo sa slanjem e-mailova sa lozinkama. Šta bi se potencijalno moglo desiti? Moglo bi se desiti da on kaže daj mi novog studenta, da mu, daj mi lozinku novog studenta da mu pošaljem putem e-maila, međutim on još uvijek nije dodao niti jednog studenta i tu bi, da kažemo, nastupila ta neka kolizija. Upravo zbog ovakvih slučajeva, kada nema smisla da nastavimo dalje, bez obzira što će se one izvršavati u zasebnim taskovima, ne bi trebali da nam zadržavaju glavni tred, nema smisla da nastavim dalje, da se to ne bi dešavalo, mi kažemo, prvo dodaj studente, pa onda ja želim da šaljem e-mailove sa lozinkama. Ali želim da prepoznate u odnosu recimo na, ova, na ovakav jedan pristup a, šta smo dobili a, korištenjem awaita. Što se tiče awaita, pitno je da razumijete da on ne može postojati u metodi koja nije označena kao a, ovaj, asinhrona. I evo recimo ajte, da, da pokušamo simulirati, da napravit ćemo još jednu metodu, reći ćemo ovako private void a, ping ping google, new tako ćemo je nazvati. I reći ćemo da u okviru nje, imamo li ovdje, imamo, ovo brišemo. E, ovako ćemo. Evo, dakle, da, da, kažem da napravimo potpuno jednu, ovaj, jednu novu metodu. Sad mi u okviru ove metode koja se zove Pinga i Google New, mi smo rekli, željeli bismo da a, startamo neki novi zadatak koji će pingati jel, a, Google bar. Naravno, ovdje smo željeli da sačekamo da se ovo ovaj, završi. čekanje podrazumijeva da ovu metodu označimo sa async, je tako? I kaže, ok, asihrona je metoda, možeš da sačkaš da se neki ovaj zadatak završi. Ako bismo željeli da pozovemo ovu metodu ping, ping, google new, evo pozvat ćemo je ovana, ne treba imamo, imamo već, pa imamo, ovaj. čekati. Ajmo mi reći ovdje ping google new, pozivamo je. ja sada imam ovaj mogućnost da, evo recimo, da prvo pozovem ping Google New i ono što je bitno da znate jeste da kada, poš, kada pozovem ovu ovaj metodu, ja neću, da, neću čekati njeno završenje. Dakle, neću čekati da on sačeka, odnosno završi pinganje google ja ću nastaviti dalje i u okviru ove metode ću sačekati da se dodaju studenti. Ako bi želio da se završi pinganje, ja ću ovdje reći await, odnosno sačekaj, da se završi pinganje google Međutim, on meni kaže jednu, jednu drugu stvar koju bi želio da vam pomenem, jer je možda onako specifična i naprvu neočekivana, jer smo govorili o async i await, znamo šta znači i jedno i drugo, ali sad u jednom momentu je jako bitno šta ta metoda vraća. Pa ovdje on nama kaže ne mogu čekati metodu koja je void šta je i kako bitno, kada mi u bilo kojoj metodi, evo recimo ovdje, ajmo, evo možda nam je ova mrvica jednostavnija, mi smo rekli ovdje želimo da uh, sačekamo, pardon, da sačekamo ovaj pinganje uh, google.ba, uh, nakon toga bismo željeli da pozovemo dodaj, dodaj student. Šta želim ovdje da, da, da razumijete? Jeste to da kad krene izvršenje ove metode, ono što smo mi do sad nekako defaultno postavili a, kao način kako funkcionišu u našim programi, jeste da kada pozovemo određenu metodu, mi se iz nje ne vraćamo dok ona ne završi svoj posao. Sa asynchia awaitom to više nije tako. Dakle, ono što će se konkretno desiti ovdje u metodi ping google new, jeste da ćemo mi sada ovdje, pokrenuti ovaj zadatak i doslovno ćemo pauzirati izvršenje ove metode sve dok se ovaj zadatak ne završi. Dakle, mi možemo ići doslovno raditi neke druge akcije procese metode, tek kada se ovaj zadatak završi, mi ćemo se vratiti u ovu metodu i nastaviti sa pozivom metode Dodaj student. Dakle, ono što će što je Await uradio naše metode jeste doslovno mogućnost da se naša metoda izvrši u više navrata. Dakle, ako imamo tri Awaita, mi ćemo doslovno imati tri prekida, podnavodnike prekida, izvršenja naše metode i njihov nastavak, sve dok ta metoda ne dođe do kraja što će podrazumijevati jednu cjelinu, odnosno za okruživanje a, tog njenog skopa, odnosno onog što je ona a, trebala da uradi. Dakle, što se tiče poziva dodaj studente, kada pozovemo uh, ping Google New, on će startati ovo i nama reći, uh, ova metoda se privremeno pauzira, mada da se ona ne pauzira, ona je, uh, da kažemo, čeka da određeni zadatak završi, jel, nije u smislu, da kažemo, sve se stopira u kontekstu, jel, ništa se ne izvršava. Ona kaže, ona realizuje određeni task, kad njen task završi, koji ona čeka koju je ona pokrenula. Mi se onda vraćamo ponovo u tu metodu, ali dok ona ovo radi, mi ćemo raditi nešto, da kažem, sasvim, sasvim drugo. E sad, ovdje imamo, dakle, da kažem, nadam se, zajednički zaključak, da dodaj studente, neće se izvršiti sve dok se ovaj, ne završi ova, ovo pinganje Google ba metoda. Sad upravo ovdje dolazi ovaj, do, do te male kolizije i potrebe da metode koje su označene kao asinhrone ne bi trebale biti void. Zašto ne bi trebale biti void? Pa iz razloga jer sam ja ovdje rekao da čekam metodu koja se zove ping google new. E sad, ako ta metoda ne vraća ništa, ja bi ipak bio pod navodnike, da kažemo, oštećen bez bilo kakve garancije da će ona mene obavijestiti kada se uh, završi ta metoda. Dakle, ja sam ovdje rekao, želim da sačka metodu ping Google New, kaže ping Google New, ok, ali ja ne vraćam ništa to, kako ćemo se mi notificirati, to je, to je nešto sasvim drugo. Za potrebe ovog obećanja i, i realizacije tog obećanja, uh, postoji ovaj, uh, je li, ključna riječ koju smo mi već upoznali, a to je task. Dakle, uh, iako smo mi navikli da void znači ne vraćam ništa, u asinhronom svijetu task znači ne vraćam ništa. Dakle, mi smo sada ovdje doslovno napravili metodu koja je, li u neasinhronom svijetu ovako. Dakle, task samo kaže da znaš, odnosno ovo ti je moje obećanje, da kada završi ova metoda da ćeš biti pod navodnike notificira. Ako želimo da asinhrona metoda vrati neku informaciju, dakle, ok, znamo da je task, neka vrsta voida ako želimo da ona vrati tu neku informaciju, mi bismo ovdje a, taj t-result vratili, odnosno naveli ovdje šta ta a, metoda vraća. Evo, najjednostavnije je da nam vrati neki string, kažemo ok, ovo je asesorna metoda, i ona će vratiti neki, neki string, i mi bismo sada ovdje trebali, mogli reći return, recimo ping, a, ovdje imamo Google, Dakle, sada kažemo, ok, asinhrona metoda, kada završi svoj posao, ona je mogla imati deseta vejtova, kažemo, vratit će neki string, u ovom slučaju mi smo hardkodirali string, bez obzira o čemu je riječ. Šta mi sada ovdje možemo reći? Mi sada ovdje možemo reći <coughs> sljedeće, var, recimo, poruka, jednako je, kažem, želim da dobijem poruku i želim da sačekam da se završi ova metoda. Kad se ova metoda završi, ja ću dobiti tu neku poruku i tek onda nastavljam Dalje, na ovaj način sam vezao ili definisao logiku kad će ko biti ovaj, uh, izvršen. I sad bismo mogli reći, ajmo napraviti neki message box, nek nam ispiše ovu, ovu poruku. Čisto da znamo šta se izdešavalo ovaj kada. Dakle, sada ide ovih nekih 10 pingova. <gled> Kaže na ping, ovaj Google je završen. Tek sada ide ovaj, uh, ovaj dio oko dodavanja naših, naših Uh, Šta bih želio još da vam uh, spomenem, uh, jeste činjenica da ćemo većinu ovih metoda koje budemo koristili, imati u obje verzije, to sam malo prije uh, samo ukratko pomenuo, dakle, uglavnom uh, većina metoda ima i svoju async verziju, pa kad kažemo save changes, imamo i save changes async. I ono što bi sad želio da primijetite je sljedeće. Vidite da save changes Asing vraća task. A, rekli smo malo prije da je task sam po sebi, dakle kada stoji samo task, da će to u metodi označavati pod navodnike void, a, međutim pošto je asinhrona metoda, ipak nam mora vratiti neko obećanje, neki jel, task koji je veza između jel, ovaj, a, a, nas i toga što mi čekamo. Međutim ovdje kaže vraća task integer, dakle kada prevedemo u ove naše da kažemo ne asinhrone ovaj koncepte znači da ova metoda vraća neki integer a, to je najčešće je broj zapisa koji su da kažemo nastali modifikovani tako dalje uglavnom je to to ta logika tako da mi ako bismo rekli pardon save changes save changes async. Ono što bismo mi mogli ovdje jele, ovaj, da uradimo jeste da kažemo ne želim da idem dalje, želim da sačekam uh, ovu async metodu, znači da se spase promjene. Međutim, naravno sad postaje li mnoštvo nekih drugih ovaj, stvari vezano za to šta prihvata, da li imate cancellation token i tako dalje. A pored toga, uh, ni ova metoda nam nije ova asinhrona što znači jel, da bi da bismo morali da napravimo jel mnoštvo ti neki manjih promjena u zavisnosti od toga jel koju metodu a, želimo da, da, da koristimo. Evo također kad govorimo o pingu vidimo da imamo i send ping async. Vidite sada ovdje vraća task koji je ping reply. Dakle, isto kao što smo mi malo prije imali, kaže, ok, asinhrona metoda vraća task, a u okviru pod navodnike tog taska, uh, to je ping reply, isto kao što smo tamo u save changes async imali uh, slučaj da nam vraća uh, neki integer. I ono što u biti želim samo da, ili za kraj, da rezimiramo, jeste da je logika asinhronog izvršavanja sada spakovana u okviru ovaj, barem jedan od mehanizama kako to možemo implementirati uh, jeste korištenjem task uh, klase, uh, prvenstveno njene metode run, gdje mi možemo reći uh, koristeći neku lambda metodu koja će to biti metoda koju želimo da izvršimo u okviru zasebnog taska. Ako želimo taj task da, da sačekamo da se završi, koristimo metodu, uh, pardon, ključnu riječ o wait, uh, a wait se mora koristiti, odnosno jedino može koristiti u metodama koje su označene kao asinhrone, Uh, je li neko ima neko pitanje, samo moment, molim vas, pa ćemo. <kuh> ovaj. Dakle, samo u metodama koje su označene kao asinhrone, još sam samo zaboravio pomenuti, dakle, ako je metoda asinhrona, vi unutar nje ne morate imati awaitove. Dakle, evo. <kuh> dakle, evo, sad konkretno, može mi neko pomoći? Ima li išta po vama ovdje, ovdje problematično? <kuh> bilo kakav komentar i dobrodošao. Kolega Alna, jeste slučajno ili namjerno ovaj, uh, upali mikrofon? Kolega Begović, slučajno, posta. dobro. Može, može. Kolegnica ću mi nju prikazati odmah. Jednostavno je. Zašto? Kaže, kaže, kaže. Nije to bilo pitanje. Prvo je pitanje bilo šta fali, jel? Ja kažem, a vejte. U pravu ste, zaista treba vejte. Ovaj... Dakle, ono što trebate ovdje prepoznati jeste da je, da je ping, ping google new metoda koja je asinhrona. Što znači da će ona ovaj krenuti da se izvršava, kad će se izvršiti mi ne znamo. Međutim, gdje je problem? Problem je tu što smo mi rekli, ok, meni treba poruka od ove metode, Super, kažu ti ćeš dobiti poruku od ove metode i mi nastavljamo dalje. Mi smo već pokrenuli, odnosno pozvali metodu PIN Google New, otišli ovdje, ona je startala novi task, ali kad će taj task završiti mi ne znamo. On može trajati uh, dvije milisekunde, može trajati dvije minute. Sada ja parafraziram te neke vremenske okvire. Međutim, šta je bitno? Bitno je da smo mi prešli u liniju 48, a da postoji izuzetno velika mogućnost da je poruka Prazna, znači ova metoda još nije završila i nije se ništa vratilo što bi bilo pohranjeno u poruku, a mi već u narednoj liniji kažemo želim da ispišem sadržaj poruke. I on nama kaže, a, konkretno ovdje, jeli, mada jel, nismo ovejitali pa on nije uradio tu ovaj konverziju, a, ono što on meni kaže da postoji mogućnost da doslovno, logički, iako, i da nije nama podvuklo, postoji mogućnost logički da ovdje nemaš nikakvu vrijednost ako ne budeš sačekao da se ova metoda završi. I upravo tu jeste, evo, konkretno sad ajmo možda da, da, kreiramo još jedan primjer. Evo sad recimo, var recimo indeks, jednako je recimo generator, gdje smo imali malo naš generator, get naredni broj indeksa. Dakle, ja sada parafraziram i pretpostavljam da je get naredni broj indeksa asinhrona metoda. I mi kažemo sljedeće, e, recimo student denis jednako je new student, kreiram DNS, a kažem indeks. jednako je index. Gledajte sad šta bi se ovdje moglo desiti. Mi kažemo, kreiramo novog studenta, joj možemo kreirati prije, nije bitno. Kreiramo novog studenta, sad želim da popunim podatke, odnosno da inicializujem vrijednosti property ovog studenta, i kažem imam neku asinhronu metodu, evo da se ovako zove, async. Async. A, imam neku asinhronu metodu koja će mi vratiti naredni broj indeksa. To da kažemo generisanje e, narednog broja indeksa može podrazumijevati odlazak u bazu kalkulacije posljednjeg e, broja indeksa, provjeravanja kolizije i mal na nekom drugom fakultetu, nije bitno. Uglavnom nešto je kompleksno. I ono što je meni bitno jeste da je to asinhrono. Znači, ova metoda je asinhrona što znači da ja ne znam kad će ona završiti, ali to u moj program nije briga. On kaže Ok, inicializujem indeks nekom vrijednošću, kojom vrijednošću kaže to je vrijednost iz ove metode. Ali ova metoda još nije završila, a ja prelazim u narednu liniju jer ja neću da je čekam. Zašto neću da je čekam? Zato što nismo naglasili nigdje da želimo da čekamo tu, tu metodu. Dakle, nadam se da možete zaključiti da one podatke bez kojih nema smisla da nastavite dalje ili one metode koje moraju završiti da bi imalo smisla da vi pređete recimo na liniju 51, mi trebamo i moramo vejtati. Inače neće imati smisla jer nećemo imati podatak. Dakle, mi doslovno šta možemo raditi? Možemo doslovno završiti kompletnu metodu koja ima 30 linija koda, da tek onda završi svoj posao ova metoda get naredni broj indeksa. ASIC. Je li vam ovo ok? Imali smisla ovo?